Ovi roditelji i njihova djeca jedini su pravi i istinski heroji. Heroji su jer se hrabro i puni optimizma bore sa najokrutnijom bolešću današnjice. Desetogodišnji Andrej Đurđević razbolio se od leukemije 2012. godine, ali sada je dobro, zahvaljujući njegovom snažnom organizmu i naporu ljekara. Pozitivna strana roditeljske kuće je zato što dijete se drugačije osjeća tamo. Jednostavno je... Psihički im je puno lakše jer nema bijelih mantila i osjećaju se kao kod kuće. Svako od nas imao svoj apartman i jednostavno je djeci imali su tu likovnu radionicu, imali su fizičko, imali su muzičko. Znači jednostavno organizovan im je čitav dan ukoliko naravno nemaju terapije. Svi smo sretni, presretni što je danas, što će početi gradnja roditeljske kuće. Bilo je određenih problema, što je i predsjednik rekao, u proteklom periodu, naravno, oko naše papirologije, ali smo to sve sad prevazišli. Na ovaj trenutak čekalo se cijelih 9 mjeseci. Djeca sa roditeljima više neće morati da borave u roditeljskim kućama u inostranstvu i što je najbitnije, neće imati ogromne troškove koji su im bili preveliki teret. Na našem odjelu je taj promet preko 60-70 pacijenata godišnje. Svake godine očekujemo 30 do 35 novih, veoma teških slučajeva ovih oboljenja. Na našem odjeljenju se svakodnevno fluktuira 5 do 6 novih pacijenata se primaju otpusti, tako da je jako teško govoriti o tome, ali ukupan broj pacijenata koji trenutno sa terapijom gravitira prema našem odjeljenju je negdje trenutno oko 35 do 40. Predstavnici Univerzitetskog kliničkog centra Banja Luka hvale se najboljim odjeljenjem dječje hematoonkologije koje je upotpunjeno laboratorijom i centrom za radioterapiju. Nedostaje još da dosegnu sve izazove u hiruškom liječenju. Uspjesi zavise i od komunikacije sa Centrom za radioterapijom i vrlo velikim napretkom koji se ostvaruje u našoj laboratorijskoj dijagnostici koja će do kraja godine imati još sastavni dio i protočnu citometriju koja je jednostavno neophodna u daljem liječenju bolesnika. Društvo nije prestalo da bude odgovorno, poručuje predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Kuća će imati oko 500 kvadrata, 7 apartmana sa svim sadržajima koje ste mogli da čujete. I omogućit će dakle ovdje jednu drugu dimenziju. Na kraju krajeva ljudi su do sada morali da borave po hotelima ili po nekim privatnim smještajima razvođeni, sad će biti tu koncentrisani sa jedinstvenim zajedničkim problemom i lakše će sigurno izlaziti svega toga. Iako i predsjednica vlade Srpske Željka Cvijanović bila najavljena na polaganju kamena temeljca, nije se pojavila. Nadamo se još i da će vremenske prilike ići na ruku radnicima i da će prije zime i snjegova kuća biti otvorena. Ali najviše se nadamo da će oboljele djece biti sve manje, a oni koji će pobijediti ovu opaku bolest sve više.